Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Želite li uljepšati svoj dan? Kliknite na svijetljepote.hr. Med2Contour neinvazivna je metoda koja je jedina prava alternativa liposukciji. Ovaj je uređaj talijanskog proizvođača General Project zaslužio brojna priznanja struke i klijenata, pa je tako na jednom od najvećih medicinskih kongresa održanom u Las Vegasu osvojio prestižnu nagradu Aesthetic Awards za najbolji neinvazivni tretman oblikovanja tijela. Posjetili smo Elite Contour, novootvoreni studio za njegu i održavanje tijela, u samom središtu hrvatske metropole, čiji je stručni tim prepoznao vrijednosti uređaja Med2Contour. Med2Contour uređajem tretiramo lokalizirano masno tkivo, jahače hlače, trbuh, stražnicu, bokove, ruke te tvrdokorni celulit. Ova 100% sigurna metoda najugodniji je tretman oblikovanja tijela u svijetu. Područje djelovanja uređaja Med2Contour uistinu je široko, a klijent se nakon tretmana može trenutno vratiti svojim svakodnevnim obvezama. Nakon samo 60 minuta tretmana Med2Contour uređajem izgubi se oko 2,5 cm na tretiranom području. Nema rezova, boli niti oporavka, a rezultat je zategnuto oblikovano tijelo. Rezultati ove neinvazivne metode oblikovanja tijela, uklanjanja masnih naslaga ili celulita doista su iznimni, trenutni ali i trajni, jer je posebno dizajniranom ultrazvučnom sondom moguće zauvijek ukloniti masne stanice bez oštećenja potkožnog tkiva. Koliko je tretmana potrebno za dugotrajne rezultate i koja je dinamika dolazaka? Klijentima preporučamo barem 5 tretmana za najbolje rezultate. Med2Contour tretmani rade se u razmaku od 7 do 10 dana. Uz iznimno ugodan osjećaj oblikovanja tijela, stručnjaci studija za njegu i održavanje tijela Med2Contour klijentima su pripremili i individualne programe. Uz Med2Contour tretmane pružamo ručnu limfnu drenažu, koja je savršen dodatak ultrazvučnom oblikovanju tijela. Kako je uz Med2Contour tretmane potrebna tjelesna aktivnost, naša je preporuka aerobni trening, koji je također u našoj ponudi čime upotpunjujemo tretman. Klijentima želimo pružiti ne samo najbrže, nego i najkvalitetnije rezultate. Reakcije klijenata očekivano pozitivne. Moj problem su uvijek bile noge, tako da sam odlučila isprobati Med2Contour uređaj. Ovo mi je već treći tretman i rezultati su stvarno jako vidljivi i jako sam zadovoljna. Ne čudi kako je ova ugodna, bezbolna i 100% sigurna metoda s trenutno vidljivim i trajnim rezultatima oduševila cijeli svijet. Jer Med2Contour uistinu i konačno rješava problem celulita i masnih naslaga, zauvijek.